Olje, nemojte se ljutiti, gospodine Šilović. Ali rekla da ste prije pola sata rekla da niste ni svjesni da ste upali u živo blato i da ste podužni još odgovor na dva neka pitanja koja vam javno pisao. Je li tamo da ste još bilo na večer? Još to je problem veći. Bilo više puta. Ko je rekao da je problem? Da ne bih. E, ljudi, radi se o čovjeku koji je uhvaćen u počinjenju krivičnog djela. Kaznenog bi se danas reklo, a po meni pogrešno. Znamo o čemu govorimo. Dakle, to je određena društvena vrijednost koja je zaštićena od počinitelja kaznenom normom. Čovjek je uhvaćen kako trguje utjecajem, kako namješta radno mjesto koje ne možeš dobiti tek tako, nisto radno mjesto u ugostiteljstvu pa da niko neće raditi. To su radne mjesto koja su momačka, ono, domaćinska, to su lijepe plaće i to je iznudio, to se slobodno može zvati iznudom, ne ucjenom, iznudom, od kontraktora koji radi za njega. Pokušajte zamisliti taj odnos među ovisnosti. Dakle, netko radi za ministarstvo kojem je na čelu krčmar, poslove vrijedne milijone eura, desetke milijona eura. I dođe mu Olja sa krpom preko nadlaktice, podlaktice i kaže daj mi zaposli Juricu, Pericu, Milicu, šta on kaže. Je li to krivično djelo? Jer to nešto što bi pravna država trebala proganjati. Je li to nešto što itko od vas smatra dopuštenim oblikom ponašanja? Ja ne. E, to je situacija u kojoj se mali, politički, ali budući predsjednik HDZ-a, na to su spali, nalazi. Prema tome, ja ću sad odgovarati vama, je li Mađarska, predsjednica Mađarske, pazi, predsjednica države od 11 milijuna stanovnika, čija dinastija je, nismo na to pretjerano ponosni, upravljala ovim gradom. Baš sam sad pričao ili ovo sagrađeno u vrijeme mletačkih interludija ili dok je kruna Svetog Stjepana upravljala Splitom. Dakle, to je nekakva tradicija. Predsjednica te države ima kuću u Sutivanu. Njezini čača i mater, ili mama i tata, kako bi se reklo u Zagrebu, imaju tu kuću od 990 i neke. Drugu uvalu. Gdje bi trebalo ići? U Paraćin. Ide kod susjeda. I ja se s tim ljudima družim. Novi predsjednik Mađarske, nisam ga upoznao i njega ću negdje odvesti, vjerojatno neko drugo mjesto. Što je sporno? Mislim, ovo je vrsta sluđivanja. Nemojte sudjelovati u tome. Dakle, ja vam ukazujem na to da čovjek ima balvan u oku, a on pokušava u vašem naći trunku, mikronsku, a njemu balvan u oku. Balvan ko pola dinara. Kninski. Prema tome, dosta je bilo toga. A Plenković mora odgovoriti, i zaista mora odgovoriti, i odgovorit će. Jer to je puno krupnija stvar. Ovo sa Oljom je pitanje ipak krivičnog djela i on će nositi prugastu uniformu, kad-tad, ali to je trgovanje utjecajem. Međutim, gdje je nestalo preko 100 milijuna eura plina koja mi je eksponencijalno skočila vrijednost zato što nisu očekivali da će se jedno kokošarenje pretvoriti u govedarsku farmu sa milionima kubičnih metara metana od kojih je smrdila kasnije cijela država. Tko je tog čovjeka tamo postavio? Tko je kod mađarske uprave INE inzistirao da taj škugor, ako se ne varam, dakle low life, preuzme posao direktora nekog odjela da bi od tamo mogao izvlačiti ogroman novac, a ispostavilo se enorman novac. Dakle, 4 tehnološka parka na Dračevcu. Tako pola Karlovca. To su ukrali. Vršen je pritisak na Mađare da se tog čovjeka tamo postavi. I da se umreži, da ide preko Vinkovaca, ne preko Međimurja, preko Varaždina tada, ne preko Zagreba, dobro, to je još Bandić bio išlo da se preko Zagreba, ali više nije, nego preko konduita, preko ovoga, zaobilaznim putem, dakle, bypassom, preko firme u kojoj HDZ 100% kontrolira sve, niko ništa ne pita. Vinkovci, je, Tomo Čunjak, Dekanić, ove što se napije pa plotove razbija, stručnjak za sigurnost u prometu, Banožić koji još nije optužen, koji se, ne znam da se napije, ali ubio čovjeka. Vinkovci, ne Čakovec, neko Prijedica, Vinkovci. Kad treba još, jesam bezovi, jesam grubi, psujem. Treba jasno reći stvari, dakle, ti ljudi su obilježeni nepoštenjem i nemoralom i kradljivošću. I Butković se samo naprosto, on se auta. To je bilo jedno nekotično autanje kao posljedica poruka. Za koje on i Plenković besramno tvrde da stvari, da je to možda i krivotvorina. Nije. To je stvarno.
to je stvarno i to se koristi kao dokaz na sudu od strane DORH-a, a neće se koristiti bude li Turudić na čelu DORH-a, a neće biti. Jer sam dao zavjet, ako nikome drugome sebi, da to neću dopustiti. I ako ne mogu biti na listi, a prema Ustavu mogu i moram, mogu biti na listi za Europski parlament, ali eto za Sabor ne mogu, jer tako hoće Šeparović i Plenković u redu, onda pozivam građane da glasaju za one koji jamče da ćemo takvo stanje dokinuti i da će država biti normalnija. Opet se vraćamo na temu normalna. Ne možemo normalnost svoditi na stil i na pokvarene fraze i zaluđivanje i sluđivanje ljudi, nego na sadržaj. S obzirom da nemam novac, da nemam policijske duge cijevi, da nemam lisice, da nemam ništa osim nekakvog ugleda ako i to imam i glasove ljudi, to koristim. I s ljudima koji su spremni ići u tu vrstu borbe, jedan je ovdje, idem. Ništa mi ne znači biti u ovakvim okolnostima. Mi ništa ne znači biti predsjednik. Predsjednik vidite kako znači biti kao povjerenje mojih ljudi i građana, Hrvata, hrvatskih ljudi. Ali u ovakvim okolnostima vrijeme je za sedlanje konja, kao što je moj did govorio. Konje treba sedlati, to je to, sedlamo konje. U Splitu smo vas možemo pitati, vi ste isto bili premijer, imali ste ministre koji su iz Splita. Čini li vam se da svi ti ministri kada dođu u Zagreb zapravo zaborave Split? Mi ovdje već 20 godina slušamo izlasku iz trajektne luke gdje se stvara...